Aljmašku župu nakon gotovo punih pola stoljeća napustio je Antun Markić, a na njegovo mjesto došao je mladi župnik Tomislav Ćurić. U jednom od svojih prvih poteza odlučuje vratiti običaj uprizorenja živih jaslica, koje se u Aljmašu posljednji put radilo 2009. godine. Koje će biti na Badnjak i na Bogojavljenje u 17 sati. U tom uprizorenju sudjelovat će stanovnici Aljmaša, domaći župljani. Mi ćemo se potruditi da na vrlo lijep, a ipak jednostavan način upriličimo ove godine taj program. Osim toga duhovnog programa, bit će i malo zabavnog programa, opet gastronomska ponuda i vjerujem da svi oni koji budu došli da će se lijepo i ugodno osjećati. Aljmaško svetište izuzetno je posjećeno uoči i na sam blagdan Velike Gospe, a novi župnik želi mještanima i potencijalnim gostima pružiti sličan doživlja i u božićno vrijeme. Organizirali su tijekom vikenda i adventski sajam. Taj sajam je jako dobro bio posjećen i organiziran. U njemu su sudjelovali različiti OPG-ovi koji su nudili različite proizvode. Lijepo je bio posjećen od strane i domaćih župljana, vjernika, stanovnika i onih koji su došli sa strane. A što se jaslica tiče, program uprizorenja trajat će u subotu do 20 sati, a najavljen je i vatromet.